tišina ima svoju težinu. Kada traje dovoljno dugo, postaje glasna. Ne zato što govori, već zato što ne govori ništa. Takva je bila i šutnja sestre Magdalene, žene čije ime već desetljećima kruži hodnicima Vatikana, poput šapata koji nitko ne potvrđuje, ali svi slute. Bila je učiteljica budućeg pape Leona XIV, a zatim je jednostavno nestala iz povijesnih zapisa. Njezin nestanak nije bio slučajan. Iza njega se skrivala duboka istina, prekrivena velom crkvene discipline i zavjeta šutnje. Zašto bi netko tko je odigrao ključnu ulogu u formaciji jedne od najvažnijih figura katoličke crkve bio izbrisan iz kolektivne memorije? To pitanje postavljaju oni koji znaju tražiti pukotine u službenim narativima. Sestra Magdalena nije bila samo duhovna mentorica, bila je nositeljica znanja, čuvarica drevnih učenja i svjedokinja procesa koji su oblikovali Leona XIV u osobu koja je izazivala unutarnje promjene u crkvi. Ali sve do nedavno, njezino ime ostajalo je skriveno iza zidova samostana. Godinama se nagađalo o njezinoj ulozi. Neki su tvrdili da je bila mističarka, drugi da je bila kritičarka crkvene dogme. No svi su se složili u jednom, ona je utjecala. I to duboko. Njezin utjecaj nije bio očit, ali se osjećao u riječima i djelima pape Leona XIV, čije su odluke često iznenađivale i najiskusnije vatikanske promatrače. Njegovo suosjećanje, otvorenost prema reformama i tiha borba protiv korupcije nosili su pečat nečega što nije bilo iz udžbenika. Tajna koja je čuvana desetljećima sada izlazi na svjetlo dana. Sestra Magdalena, sada u poznim godinama, odlučila je progovoriti. Ne iz potrebe za slavom, nego iz osjećaja odgovornosti. Rekla je da ne može umrijeti dok istina ne bude poznata. Njene riječi nisu bile dramatične. Bile su tihe, ali prožete snagom osobe koja je preživjela i ostala vjerna sebi unatoč pritiscima. U ovom uvodu počinjemo razotkrivati mrežu šutnje koja je okruživala ovu ženu. Nije riječ samo o povijesnoj znatiželji, nego o pokušaju razumijevanja kako jedna tiha figura može oblikovati čitavu epohu. Što znači kad se netko odreče vlastite vidljivosti radi višeg dobra? I što se događa kada to dobro konačno odluči progovoriti? Kroz ovu seriju otkrića otkrićemo što je sestra Magdalena znala, zašto je šutjela i što njezine riječi znače za budućnost crkve. Njezin glas, dugo prigušen, sada zvuči jasno i nepokolebljivo, a mi, kao svjedoci te istine, moramo se zapitati, jesmo li spremni čuti ono što će reći? Prije nego što je postala tajna sila iza duhovnog odgoja budućeg pape, sestra Magdalena bila je samo djevojka iz dalmatinskog sela, čije je djetinjstvo bilo prožeto šaptajima molitvi i mirisom tamjana. Njena obitelj bila je skromna, ali duboko ukorijenjena u vjeri. Majka joj je bila učiteljica pjevanja u crkvi, a otac tihi obrtnik, poznat po tome što nikada nije propuštao nedjeljnu misu. Još kao dijete, Magdalena je pokazivala znakove iznimne duhovne zrelosti. Dok su se druga djeca igrala, ona je satima čitala spise svetaca, duboko uronjena u njihove priče. Njezin ulazak u samostan nije bio iz nužde ni bijega, bio je poziv. S 15 godina, protivno volji obitelji koja je željela da postane učiteljica, Magdalena je pokucala na vrata benediktinskog reda. Redovnice su odmah primijetile njezinu disciplinu i rijetku sposobnost slušanja. Bila je tiha, ali nije bila pasivna. Njezin duh gorio je strašću za istinom i učenjem. U kratkom roku postala je jedna od najperspektivnijih novakinja u zajednici. Unutar zidina samostana razvijala je ne samo pobožnost nego i intelektualnu snagu. Studirala je teologiju, filozofiju i jezike, uključujući latinski, grčki i hebrejski. U jednom trenutku, njezino poznavanje crkvenih dokumenata bilo je dublje od mnogih svećenika. Ta erudicija nije ostala nezapažena. Njezina sposobnost da tumači svete spise s dubokom duhovnom intuicijom privukla je pažnju viših crkvenih krugova, uključujući onih iz Vatikana. Magdalena nije željela moć, nije tražila priznanja. Bila je vjerna svom zavjetu šutnje i poniznosti. Ipak, njezin put je skrenuo iz izoliranog samostana prema samom srcu crkve. Naredba je došla iz Rima,
Nova formacija za iznimnog mladog učenika zahtijevala je posebnog mentora. Ime koje su predložili: sestra Magdalena. Mnogi su se čudili tom izboru, ali ona nije postavljala pitanja. Vidjela je to kao Božju volju. Tko je dakle bila ta žena prije nego što je zakoračila u vatikanske odaje? Bila je hodočasnica duha, čista u namjeri, čvrsta u vjeri i oštra u razumu. Njezin karakter oblikovan je tišinom, postom i učenjem. Bila je primjer kako se dubina ne mora izražavati riječima nego prisutnošću. Njezin život prije Vatikana bio je priprema za misiju koja će promijeniti povijest. U tom mirnom razdoblju oblikovan je temelj koji će kasnije uzdrmati temelje crkve. Jer ponekad, da bi se dotaknuo svijet, moraš prvo nestati iz njega. A Magdalena je to učinila. Otišla je u tišinu kako bi njezin glas jednoga dana imao snagu probuditi uspavane. Kad je budući papa Leon XIV došao pod skrb sestre Magdalene, bio je tek mladić s očima punim pitanja i dušom željnom odgovora. Njegova obitelj bila je plemićka s dubokim korijenima u crkvenoj hijerarhiji, ali on nije bio zadovoljan pukim ponavljanjem naučenih istina. Njegov duh je tragao, sumnjao i analizirao. To je upravo ono što je sestra Magdalena prepoznala i upravo ono što je crkva trebala. Nije ga poučavala kao učiteljica. Postala je njegova tišina, ogledalo, izazov i utočište. U njihovim satovima nije bilo klasičnih predavanja. Koristila je metode koje su graničile s mističkim praksama. Satima su šutjeli zajedno, promatrajući slike svetaca, tražeći simboliku, pronalazeći značenja između redova evanđelja. Učila ga je kako slušati ono što nije izgovoreno, kako vidjeti božansku logiku u kaosu svijeta. Taj oblik učenja nije bio za svakoga. Ali Leon je upijao znanje s nevjerojatnom sposobnošću. Jedna od najvećih tajni njihova odnosa bila je takozvani knjiga bez riječi. Niz slika i simbola koje je Magdalena sastavila kao osobni priručnik duhovnog buđenja. Tvrdi se da je ta knjiga sadržavala sažetak mističnih spoznaja koje nisu bile dostupne široj crkvenoj javnosti. Prema nekim svjedočenjima, ta knjiga je oblikovala Leonovu sposobnost da prepozna laž, manipulaciju i istinu, ne samo u teološkom smislu, nego i u ljudskim odnosima. U jednoj od najpoznatijih anegdota iz tog razdoblja, Leon je pitao Magdalenu: kako ću znati da je Bog sa mnom? Ona mu nije odgovorila odmah. Povela ga je u tišinu samostanskog vrta, gdje su zajedno šutjeli 3 dana. Tek tada mu je rekla: ako ne osjetiš Boga u tišini, nećeš ga čuti ni u riječi. Ta rečenica kasnije je postala temelj njegove papinske filozofije, kontemplacija prije djelovanja. Tijekom godina formacije, Magdalena nije samo poučavala, ona ga je testirala. Namjerno ga je stavljala u moralne dileme, postavljala mu pitanja na koja nije imala odgovore, tjerala ga da se suoči s vlastitim strahovima, učila ga je da bude papa, ne kao figura moći, nego kao čovjek koji zna težinu sumnje i vrijednost tihe sigurnosti. Leon XIV kasnije je priznao da je upravo to razdoblje bilo ključno za njegovo duhovno sazrijevanje. Nije postao papa zato što je bio odabran, nego zato što je bio spreman. A spremnost mu nije donijela hijerarhija, nego žena čije se ime tada nije smjelo izgovoriti naglas. Magdalena je oblikovala njegov karakter, njegovu hrabrost i njegovu duhovnu širinu. Formacija kroz šutnju, izazov i kontemplaciju bila je revolucionarna. Ona nije stvorila papu kakvog je crkva očekivala, stvorila je papu kakvog je svijet trebao. A u tome je bila njezina najveća tajna. Tišina može biti škola. U tišini se otkrivaju najdublje istine, one koje se riječima ne mogu opisati. Magdalena je to znala i upravo je zato učila Leona kroz ono što se nije govorilo. Nisu sve lekcije bile izgovorene. Naprotiv, one najvažnije bile su šutljive. Kada su sjedili nasuprot jedno drugome, oči su govorile više nego riječi. Nije mu prenosila samo znanje, nego prisutnost. U toj prisutnosti Leon je učio slušati Boga, ne kroz propovjedi, nego kroz srce. Jedna od prvih lekcija bila je o moći samopromatranja. Magdalena je svakog dana tražila da napiše sve što je osjećao, mislio i želio, ali nije smio koristiti crkveni jezik. Nije smio citirati Bibliju, niti koristiti naučene izraze. Morao je pronaći vlastite riječi. Cilj je bio da upozna svoje istinsko ja, bez maski. U početku je to bilo teško.
ali s vremenom naučio je gledati u sebe s iskrenošću koju ni ispovjed nije mogla osigurati. U njihovim tišinama krili su se i izazovi. Magdalena bi ponekad postavila pitanje i zatim nestala na 3 dana. Nije mu davala odgovore. Nije ga vodila za ruku. Morala je naučiti Leona da sam pronalazi put. Takvo učenje bilo je bolno, ali nužno. Naučio je razliku između sumnje i izdaje, između straha i opreza, između ljubavi i dužnosti. To nisu bile teološke kategorije, nego životne istine. Jedan poseban trenutak ostao je zapisan u njegovom privatnom dnevniku. Pisao je o noći kada nije mogao spavati zbog jednog unutarnjeg sukoba. Ušao je u kapelicu i zatekao Magdalenu kako kleči u mraku. Nije mu rekla ništa, samo mu je pokazala na križ i zatim na svoje srce. Tada je shvatio da Bog ne prebiva u pravilima, nego u namjeri. Taj uvid promijenio je sve. Ti dijalozi, iako bez riječi, sadržavali su mudrost koja se rijetko nalazi u knjigama. Magdalena je znala da prave promjene ne dolaze kroz izvanjske zapovjedi, već iznutra. Učila ga je kako postati vođa bez oholosti, kako donositi odluke bez samoljublja i kako živjeti vjeru bez teatralnosti. Svaki trenutak proveden u toj šutnji bio je klesanje njegove duše. Iako su mnogi smatrali da je Leon XIV stekao znanje kroz akademske kanale crkve, on je znao istinu. Najvrijednija znanja došla su kroz tihe večeri s Magdalenom. Dijalozi koji nisu bili zapisani, ali su ostali urezani u njegovo srce. Ta tišina postala je njegov najjači alat, njegovo oružje protiv buke modernog svijeta. Što je Leon naučio u tišini? Naučio je da tišina nije odsutnost nego prisutnost, da mudrost ne viče, ona šapuće, i da ponekad najveća otkrića dolaze kad prestanemo tražiti odgovore i jednostavno budemo prisutni. U središtu odnosa između sestre Magdalene i Leona XIV nalazilo se pitanje koje i danas dijeli teologe. Je li njezina pouka bila izraz nepokolebljive vjere ili suptilan izazov crkvenoj doktrini? Magdalena nikada nije dovodila u pitanje temeljne istine katoličke crkve, ali način na koji ih je prenosila bio je, za mnoge, nekonvencionalan. Njezina metoda nije se oslanjala na dogmu, već na unutarnje iskustvo vjere. I tu je počinjala dilema. Njena učenja nisu bila u sukobu s naukom crkve, ali su otvarala prostor za nova tumačenja. Govorila je o Bogu ne kao dalekoj sili, već kao živom prisustvu u svakodnevnim sumnjama i borbama. Insistirala je da vjera ne smije biti slijepo prihvaćanje, već svjesni izbor nakon duboke introspekcije. Za nju, pravi vjernik nije onaj koji ponavlja riječi, već onaj koji zna zašto ih izgovara. To je za mnoge crkvene autoritete bilo neugodno. Jedan od ključnih trenutaka bio je kada je Leon XIV, tada još mladi student, napisao esej o Božjem šutnji, nadahnut upravo njenim učenjem. U njemu je postavio pitanje: ako Bog šuti, jesmo li mi ti koji ne slušaju? Ili on koji želi da otkrijemo odgovor sami? Taj tekst izazvao je buru unutar crkvenih krugova, jer je sugerirao da istina nije statična, već se otkriva u odnosu. Mnogi su prepoznali Magdalenu kao izvor te misli. Njezina vjera nije bila podložna sumnji, ali je zahtijevala da se postavi pitanje. Ona nije rušila doktrinu, već ju je razotkrivala do njezine srži. Smatrala je da vjera nije krhka građevina koja se može srušiti pitanjem, već živa sila koja se jača kroz iskrenost. Magdalena je vjerovala da svaki vjernik mora proći kroz osobni duhovni mrak kako bi istinski razumio svjetlo evanđelja. Zbog toga su je neki prozivali mističarkom, dok su drugi u njoj vidjeli reformatoricu. No, njezina svrha nije bila izazivati instituciju. Njezin cilj bio je oblikovati savjest. Učila je da crkva nije samo struktura, već zajednica duša koje traže smisao, i da se istinska vjera ne dokazuje ritualima, nego dijelima ljubavi, istinom i tišinom. Leon XIV nije zaboravio te lekcije. Kada je postao papa, njegove odluke su često bile protumačene kao blage revolucije. Otvarao je vrata dijalogu, pozivao na introspektivnu vjeru i pozivao crkvu da se prisjeti svog izvora, Kristove prisutnosti u tišini, jednostavnosti i istini. Magdalena nije bila u sukobu s doktrinom, ona je bila njezin podsjetnik.
Je li to bila nepokolebljiva vjera ili izazov doktrini? Možda oboje. Možda je upravo u tom spoju tišine i hrabrosti Magdalena ostavila svoj neizbrisiv trag. Unutar zidova Vatikana, gdje svaka riječ ima težinu, a svaka tišina značenje, prisutnost sestre Magdalene nije prošla nezapaženo. Iako nikada nije zauzimala formalnu poziciju, niti nosila titule, njezino ime se spominjalo tiho, gotovo s oprezom. Postavljalo se pitanje koje su samo najodvažniji izgovarali naglas. Tko je ta žena koja ima toliku moć nad budućim papom? Odgovor nikada nije bio jasan, ali njezina sjena bila je prepoznata. Magdalena nije djelovala u tajnosti, ali nije ni tražila pozornost. Bila je dio iznimnog obrazovnog programa, službeno registrirana kao duhovna mentorica. No, ono što se odvijalo unutar tih susreta ostajalo je izvan dohvata crkvene kontrole. Vatikanski nadzornici, navikli na akademsku strukturu i hijerarhijsku jasnoću, nisu znali što učiniti s metodama koje nisu imale presedana. Bila je enigma koja je izazivala nelagodu. Neki kardinali izražavali su zabrinutost. Smatrali su da se previše oslanja na introspektivne i mistične pristupe, umjesto na dogmatski nauk. Njena učenja su se prenosila posredno, kroz Leona. I upravo je to bio problem. Kako kontrolirati utjecaj koji nije izravan? Pojavljivale su se note i upozorenja, ali sve je ostajalo u okviru diskrecije. Nije bilo dokaza o herezi, niti konkretnih optužbi. Samo osjećaj da netko oblikuje budućnost iz sjene. Postojao je i drugi sloj unutar Vatikana. Oni koji su vidjeli u Magdaleni rijedak dar. Ti pojedinci, često u tišini i bez pompe, podržavali su njezin rad jer su prepoznavali rezultate. Leon XIV. Se razvijao u osobu nevjerojatne duhovne dubine i moralne hrabrosti. Njegova jasnoća misli i snaga tišine koju je nosio bila je direktan plod Magdalene. Neki su vjerovali da je upravo ona bila odgovor na stagnaciju duhovnog vodstva. Unatoč podršci, tenzije su rasle. Nakon što je Leon izabran za papu, došlo je do kulminacije sukoba. Pojedini krugovi zahtijevali su istragu o njegovoj formaciji, ali papa je to odbacio bez riječi. Jedina osoba koju je primio odmah nakon izbora bila je sestra Magdalena. Taj susret, iako nije službeno zabilježen, ostao je upamćen kao potvrda njezina utjecaja. Mnogi su u tome vidjeli izazov autoritetu, ne otvoren, ali vrlo jasan. Dakle, je li Vatikan znao? Znao je. Ne u potpunosti, ne u detaljima, ali znao je dovoljno da se uznemiri. Magdalena nije bila nepoznata, bila je prepoznata. Njezina prisutnost bila je podsjetnik da ponekad duhovna moć dolazi iz tišine, a ne iz položaja. I upravo ta tišina izazivala je najdublji strah, jer ju se nije moglo nadzirati ni ušutkati. Tišina sestre Magdalene nije bila plod straha, već izbora. U svijetu gdje riječi često služe kao oružje, ona je odlučila šutjeti kako bi zaštitila ono što je smatrala svetim, unutarnju istinu. Njezina šutnja nije bila pasivna. Bila je aktivan čin otpora prema površnosti, politizaciji vjere i iskorištavanju duhovnog autoriteta. Magdalena je znala da bi svaka njezina riječ mogla biti iskrivljena, korištena, zloupotrijebljena. I zato je izabrala tišinu. Jedan od glavnih razloga bila je zaštita Leona XIV. Tijekom njegove formacije i kasnije pontifikalne misije, znala je da bi njezino javno istupanje moglo biti interpretirano kao pokušaj utjecaja ili kontrole. Nije htjela da njegov autoritet bude doveden u pitanje. Znala je da ljudi traže figure, a ne procese, i da bi njezina prisutnost mogla pomutiti granicu između učitelja i učenika. Zato je ostala u sjeni, ne zato što je morala, već zato što je znala da tako štiti smisao. Tišina joj je također bila način da ostane vjerna zavjetu poniznosti. Bila je svjesna da bi javni nastupi, svjedočanstva ili knjige mogli donijeti slavu. No, slava nije bila njezin cilj. Željela je da njezina poruka živi kroz djela, ne kroz osobnost. Smatrala je da se Božja prisutnost ne potvrđuje titulama, već posljedicama. I zato je dopuštala da njezin glas odzvanja kroz djela pape Leona XIV, bez da ikada istupi u prvi plan. Godinama su je nagovarali da progovori. Neki novinari, crkveni povjesničari, pa čak i ljudi unutar crkve,
Slali su joj pisma, tražili intervjue, molili za izjave. Ona je sve to odbijala. Njezin odgovor bio je uvijek isti. Neka govori onaj koji je djelovao. Nije željela biti figura. Nije željela stajati između ljudi i njihove vjere. Vjerovala je da istina mora doći do njih samostalno, bez posrednika. Postojala je i osobna dimenzija njezine šutnje. Magdalena je u tišini liječila svoje sumnje, borila se s vlastitim slabostima i tražila ravnotežu između unutarnjeg poziva i vanjskog svijeta. Bila je svjesna da bi riječi mogle poremetiti ono što je u tišini bilo čisto. Za nju, tišina nije bila bijeg, bila je disciplina. Bilo je to mjesto susreta s Bogom svakodnevno. Na kraju tišina je postala njezin najmoćniji govor. Njezina šutnja naučila je Leona XIV više nego 100 propovjedi. I kada je konačno odlučila progovoriti, to nije bilo iz slabosti, već iz osjećaja da je vrijeme sazrelo. Jer prava riječ dolazi tek kad je šutnja rekla sve što je mogla. Kad je sestra Magdalena konačno prekinula tišinu, nije to učinila s dramom ni s optužbama. Njezin glas nije bio uzdignut, ali njegove riječi bile su oštre poput mača. U malom intervjuu, snimljenom u samostanskoj ćeliji, jednostavnim i smirenim tonom, progovorila je o desetljećima šutnje, svojoj ulozi u formaciji pape Leona XIV i o onome što smatra ključnom porukom za budućnost crkve. Nije otkrila tajne Vatikana, otkrila je zaboravljenu istinu. Bog se ne skriva u institucijama nego u savjesti svakog čovjeka. Prva i najvažnija točka njezina otkrivenja bila je afirmacija da njezina uloga nije bila izvanredna, nego prirodna. Rekla je, ja sam samo bila prisutna. Onaj tko sluša u tišini, često čuje više. Time je poništila svaki pokušaj da se glorificira njezin utjecaj. No istodobno, time je podsjetila na važnost kontemplativne duhovnosti koja se gubi u buci suvremene religijske prakse. Njezin poziv bio je jasan. Vratimo se tišini, jer tamo govori istina. Zatim je progovorila o Leonu XIV. Otkrila je da je on bio duša koja je sumnjala, plakao, razbijao se i ponovno sastavljao. Nije bio savršen učenik, ali je bio iskren. Ispričala je kako je jednom zapalio stranice koje su govorile o paklu, jer nije vjerovao u Boga koji kažnjava. Ona ga nije ukorila, samo mu je dala praznu bilježnicu i rekla, napiši svoju sliku Boga. To iskustvo, rekla je Magdalena, promijenilo je njegov pogled zauvijek. Najkontroverznije otkrivenje bilo je ono koje se tiče duhovne hrabrosti. Rekla je da crkva previše često štiti istinu umjesto da je služi, da se boji gubitka kontrole, pa skriva složenost života iza dogmi. Njezina izjava, Bog nije u okovima, pa ni mi ne smijemo okovati srce, izazvala je val reakcija. Neki su je proglasili vizionarkom, drugi problematičnom, ali nitko nije ostao ravnodušan. Govoreći o sebi, otkrila je i dublju razinu poniznosti. Priznala je da je često sumnjala u vlastite postupke, da je mnogo noći provela moleći za mudrost da šuti kad treba i da govori kad mora. Njezin put nije bio bez boli, ali nikada nije izgubila vjeru u ono što je činila. Vjerovala je da se najveće promjene događaju iznutra i da jedan tihi susret može preobraziti svijet. Magdalena nije dala recepte, ni naredbe, dala je izazov. Pozvala je svakog vjernika da postane svjestan, da postavi pitanja, da u tišini vlastite savjesti pronađe odgovore koje ne može pronaći ni u knjigama, ni u propovjedima. Njezina poruka nije bila protiv crkve, bila je za njezinu obnovu. To otkrivenje nije bilo spektakularno u vanjskom smislu, nije uključivalo vizije ni proročanstva, ali bilo je revolucionarno u suštini. Jer podsjetilo je svijet da vjera nije izvan nas, ona je u nama. I da ponekad jedna starica iz samostana može učiniti više za crkvu od 1000 sinoda. Ispovijest sestre Magdalene odjeknula je u crkvenim krugovima poput potresa. Nije prošlo mnogo vremena prije nego što su se pojavile reakcije, neke tihe i kontemplativne, druge glasne i obrambene. U trenucima kad je crkva već bila suočena s izazovima suvremenog svijeta, njene riječi došle su kao dvostruki mač. Za neke su bile utjeha i nada, za druge opasnost koja prijeti destabilizaciji tradicije. No jedno je bilo jasno, više ništa nije bilo isto. Mnogi redovnici i teolozi prepoznali su u njezinim riječima poziv na povratak izvorima. Pokrenuti su seminari i duhovne obnove temeljene na kontemplativnoj tišini,
introspektivnoj molitvi i osobnoj odgovornosti u vjeri. Sve veći broj vjernika počeo je preispitivati svoju duhovnu praksu. Nisu tražili skandale, tražili su smisao, a Magdalena je ponudila upravo to, put vjere koji počinje iznutra, a ne izvana. S druge strane, određeni vatikanski krugovi reagirali su sa suzdržanom sumnjom. Iako nije bilo formalne osude, pojavile su se izjave koje podsjećaju na upozorenja. Naglašavala se važnost hijerarhije, službenih doktrina i poslušnosti. Njezino ime rijetko se spominjalo javno, ali se osjećala nelagoda. Za one koji su gradili vjeru na čvrstim strukturama, njezina ispovijest bila je podsjetnik da su temelji možda previše kruti. Unutar samih samostana došlo je do podjela. Neki redovi počeli su poticati mlađe časne sestre da proučavaju njezinu metodu poučavanja. U tišini je nastajao pokret. Nisu ga vodili vođe, vodila ga je ideja. Ideja da vjera nije niz odgovora, već vjerničko traganje. Magdalena nije bila proglašena svetom, ali u mnogim zajednicama njezina slika počela se pojavljivati na zidovima, ne kao idol, već kao inspiracija. Za vjernike u svijetu, njezina ispovijest bila je bljesak svjetlosti u magli. Posebno su je prihvatili oni koji su se osjećali udaljeni od institucionalne crkve, ali nisu izgubili vjeru u Boga. Vidjeli su u Magdaleni osobu koja potvrđuje njihovu tihu borbu. Njezine riječi postale su citati na društvenim mrežama, na rubovima bilježnica, u tišinama molitvenih susreta. Iz samostanske ćelije dodirnula je srca tisuća. No, možda najdublja posljedica bila je ona koju nije planirala. Natjerala je crkvu da se pogleda u ogledalo, da se upita, služimo li još uvijek onome u čije ime govorimo, ili smo postali čuvari struktura, a ne istine. Magdalena nije ponudila rješenja, ali njezine riječi bile su ogledalo. I to ogledalo nije svima bilo ugodno. Sada kada je istina sestre Magdalene izišla na vidjelo, pitanje više nije tko je ona bila, već što ćemo učiniti s onim što nam je ostavila. Njezina ispovijest nije bila kraj, već početak. Poziv, tih ali neumoljiv, upućen je svakome tko vjeruje, traži, sumnja ili šuti. Istina, kako nas je naučila, ne traži slijepo prihvaćanje, nego odgovornost. I upravo je u toj odgovornosti ključ. Hoćemo li nastaviti slušati ili ćemo se opet vratiti u udobnu tišinu koja ne izaziva? Prvi korak je osoban. Magdalena nije pozvala na revoluciju, pozvala je na unutarnju obnovu. Svaki pojedinac koji je čuo njezinu poruku mora se zapitati, vjerujem li jer sam naučen ili jer sam otkrio. Njezin put pokazuje da duhovno sazrijevanje počinje tek kada prestanemo tražiti vanjske potvrde i počnemo slušati vlastitu savjest. To nije lak put. To je put bez svjetala reflektora, bez priznanja, ali s istinskim mirom. Zatim dolazi zajednica. Crkva nije zgrada, već tijelo sastavljeno od milijuna duša. Ako svaka od tih duša krene putem tihe iskrenosti, crkva se neće slomiti, ojačat će. Magdalena nas poziva da ne čekamo odobrenje za promjenu, da budemo crkva kakvu vjerujemo da bi Krist želio, ne savršenu već hrabru, ne ukočenu već živu. Svaka molitvena skupina, svaka obitelj, svaka zajednica ima snagu postati prostorom gdje se tišina poštuje, a istina traži. Također, postoji institucionalna odgovornost. Oni koji vode crkvu, koji propovijedaju i usmjeravaju, moraju čuti ovaj poziv. Magdalena nije napala autoritet. Podsjetila je na njegovo poslanje. Ako crkva želi ostati vjerna sebi, mora prihvatiti pitanje, tišinu i sumnju kao dio svetog puta. Ne bojeći se gubitka moći, već tražeći povratak izvoru. Njena poruka je poziv na poniznost, a ne pobunu. Društveno, njezina poruka može probuditi novu etiku tišine. U vremenu kada svi govore, viču i nameću, možda je najradikalniji čin zašutjeti. U toj tišini možemo čuti jedni druge, možemo čuti Boga i možemo prepoznati da istinska promjena ne počinje u zakonima ni pravilnicima, već u srcima koja se usude zastati i poslušati. Na kraju, svaki gledatelj, čitatelj, vjernik i tražitelj mora odlučiti hoće li Magdalenu ostaviti kao zanimljivu priču ili će njezinu tišinu pretvoriti u vlastiti poziv. Šutnja više nije moguća. Znamo što je rekla. Osjetili smo što to znači. I sada, nema povratka.
Jer kad jednom čuješ istinu iz tišine, sve ostalo zvuči drugačije.